Otvori, probaj otvori to. Vidimo, gledaj. Što je bilo? Što je bilo? Neko nam je pošlo nekakav link za neku aplikaciju, vidite. Koliko vodi nas do nekog mjesta. Da. Prečudno. I gdje idemo? Kako? Mi smo najhrabri, mi ćemo vas voditi. Tako je, mi nemamo straha. Piše da smo tu za 3 minute. Umriječo. Signal. Veronika, jesi to ti? Pa česti Veronika, nismo se baš dugo vidjeli. Veronika! Neka vrata. Gdje je nestala? Veronika. Pauči, pauči! Ovo je strašno. Veronika! Ja nisam mogao spavat. Jel to uopće bila Veronika? Ma Veronika 100%. Uskoro ćemo saznati. Bok, je li Veronika doma? Pa nije, ona je kod bake u Lici. Ok, hvala. Ma kako je moguće da ste vidjeli kanal Lici, sigurno ste spavali. Ma nismo, svi smo je vidjeli. Ali svi ste je krivo vidjeli. Ma nismo, što vi govorite kad niste tamo ni bili? Da, ali vidjeli smo je. Jeste tamo vidjeli. Ali kad smo je bilo tamo. Jeste vi možda došli, nešto malo humbara, humbara i onda se spavla, jel? Fulari su to poti. Nećete vi mene ogovarati. Progonit ću vas zauvijek.
Gdje sam? Je li ovo Šipan? Jesi dobra? Ne znam. Ne znam kako sam se probudila ovdje. Bila sam u Lici i onda mi je netko dao lutku. Gdje je lutka? Nema više lutke.